Na današnjem prijepodnevnom nastavku 20. redovne sjednice Skupštine Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine veliku pažnju prisutnih poslanika izazvala je rasprava oko poskupljenja električne energije u distriktu. Kako navode iz javnog preduzeća Komunalno Brčko, razlog poskupljenja električne energije je taj što je Regulatorna agencija za električnu energiju donijela odluku o poskupljenju tarifnih stavova na koje oni utiču, a to su fizička lica, odnosno građani. Električna energija je poskupila čak manje nego što je poskupljenje od strane Elektroprivrede Republike Srpske prema nama bilo. Za ugovor za 2022. godinu koji je potpisan 2020. za 2021. i 2022. godinu. Tako da mi ćemo imati vjerovatno, osim električne energije, vi tamo imate i troškove elektroprijenosa i tako dalje. Oni znaju u toku godine da promijene svoje tarife, ali to neće utjecati na cijenu električne energije do kraja 2022. godine. Također velika rasprava je vođena i oko spalionice animalnog otpada koja je već odavno nabavljena, ali još nikad nije puštena u funkciju, jer kako kažu i tu postoje određeni problemi. Lokacijski uslovi su najveći problem, određivanje lokacije gdje će ona biti upaljena. To je vladin posao, vlada mora da odredi, mi smo samo izrazili spremnost da smo spremni na 10 lokacija različitih u različitim terminima, vremenskim, mjesec, dva, tri da je vozimo, jer ona je zaista mobilna sa svojom pratnjom. Stavljanjem u funkciju spalionice animalnog otpada riješio bi se ogroman problem zbrinjavanja uginulih i eutanaziranih životinja na području ove lokalne zajednice, kao i uništavanje ostalog biomedicinskog otpada, poručuju iz javnog preduzeća Komunalno Brčko.